Dragi gledatelji Laudato televizije, sve vas srdačno pozdravljamo iz našeg zagrebačkog studija. Slikom smo zajedno sa okupljenim mnoštvom na Trgu Svetoga Petra, koji s nestrpljenjem očekuje da se Papa Franjo pojavi na prozoru svoje apostolske palače. To je nedjeljni običajni susret nas vjernika sa Petrom naših dana, koji nam uvijek razlama riječ Božju na jedinstven način i tako duboki način. Tako će nam, nadamo se i ovaj puta, razlomiti riječ Božju i zajedno ćemo s njime moliti Anđeo Gospodnje i pokušati u istinu živjeti ovu korizmu po volji Božju. Neka duh moj Gospodine kliče u tebi. Cari fratelli e sorelle, draga braćo i sestre, buongiorno. Dobar dan. Nel capitolo quindicesimo u 15. poglavlju Evanđelja po Luki nalazimo tri prispodobe o milosrđu. Quella della pecora, onu o pronađenoj ovci, quella della moneta ritrovata, o pronađenoj drahmi e la grande parabola, i veliku prispodobu del figlio prodigo, o rasipnom sinu ili bolje o milosrdnom ocu. Oggi sarebbe bello, danas bi bilo lijepo da svatko od nas uzme evanđelje, ovu glavu, 15. glavu, Evanđelja po Luki i kada bi pročitao ove tri prispodobe. Danas, unutar korizmenog hoda, Evanđelje nam predstavlja upravo zadnju prispodobu o milosrdnom ocu. A protagonisti su otac sa svoja dva sina. Il racconto ci fa cogliere alcuni pripovjedenje nam pomaže da shvatimo nekoliko obrisa ovoga čovjeka, ovoga oca. To je čovjek koji je uvijek spreman oprostiti i koji se nada protiv svake nade. Iznad svega dira njegova tolerancija spram odluke mlađega sina da ode od kuće. Mogao se pobuniti, jer je još sin bio nezreo, mladić, ili tražiti nekog odvjetnika da mu ne da nasljedstvo, budući da je još živ. Međutim, dopušta mu da ode, iako je unaprijed znao za moguće rizike. Tako Bog djeluje s nama. Pušta nas slobodnim. I da griješimo. Jer stvarajući nas, darovao nam je veliki dar, slobodu. Na nama je da je dobro koristimo. Ovaj dar slobode koju nam Bog daje uvijek me dira. Ali udaljavanje tog sina je samo fizičko. Otac ga uvijek nosi u srcu. S povjerenjem očekuje njegov povratak. Promatra cestu u nadi da će ga vidjeti. I jedan dan ga ugleda kako se u daljini pojavljuje. A to znači da je ovaj otac svakoga dana izlazio na terasu da gleda da li se sin vraća. Tada se pokreće
Čim ga je vidio, trči mu u susret, zagrli ga, ljubi ga. Kolika nježnost. Ovaj sin je učinio puno strašnih stvari, ali otac ga prima tako. Isti stav otac ima i za starijeg sina, koji je uvijek ostao u kući. A sada je ljut, srditi, buni se, jer ne razumije i ne dijeli svu onu dobrotu prema bratu koji je pogriješio. Otac izlazi u susret i ovome sinu i podsjeća ga da su oni uvijek bili zajedno, da imaju sve zajedničko, ali da treba s radošću prihvatiti brata koji se napokon vratio kući. I to mi daje misliti jednu stvar. Kad jedan se osjeća grešnik, kad se uistinu osjeća malenim i kao neke koji sam čuo od mnogih ljudi, oče, ma ja sam prljav. I on odlazi kod oca, ali netko koji se osjeća pravednim, ja sam uvijek sve činio dobro, i otac traži i njega, jer taj osjećaj da se osjeća pravednim jeste, to je oholost i dolazi od đavla. Otac čeka sve one koji se osjećaju grešnici, a traži i one koji se osjećaju pravedni. To je naš otac. U ovoj prispodobi se može nazrijeti i treći sin. Treći sin, gdje? On je skriven. A taj je onaj koji nije pazio na svoje dostojanstvo biti isti kao otac, već ponizi sam sebe uzevši lik sluge. Ovaj sin sluga je Isus. On je produžetak ruku i srca očeva. On je prihvatio izgubljenog sina i oprao njegove prljave noge. On je pripremio gozbu oproštenja. On, Isus, nas uči da budemo milosrdni kao otac. Lik oca iz prispodobe nam otkriva Božje srce. On je milosrdni otac koji u Isusu nas ljubi iznad svake mjere. Uvijek čeka naše obraćanje. Svaki puta kada pogriješimo, iščekuje naš povratak kada se udaljimo od njega, misleći da ne možemo drugačije. Uvijek je spreman da nam otvori svoje ruke, što god da se dogodilo. Kao i otac iz Evanđelja, i Bog nas nastavlja gledati kao svoju djecu kada smo izgubljeni i dolazi nam u susret s nježnošću kada se vraćamo njemu i govori nam s puno dobrote kada mi mislimo da smo pravedni. Greške koje počinjamo, premda velike, ne umanjuju vjernost njegove ljubavi. U sakramentu pomirenja možemo uvijek iznova započeti. On nas prihvaća. Ponovno nam vraća dostojanstvo svoje djece. I kaže nam, hajde naprijed, budi u miru, ustani, idi naprijed. U ovom dijelu korizme koji nas još dijeli od vazma, pozvani smo da osnažimo unutarnji put obraćanja. Prepustimo se da nas dohvati pogled ljubavi našeg Oca.
i vratimo se njemu sa svim srcem, odbacujući svaki kompromis sa grijehom. Djevica Marija neka nas prati sve do obnoviteljskog zagrljaja božanskoga milosrđa. Anđeo Gospodina vijeste o Mariji i ona je začela po Duhu Svetom. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Evo službenice Gospodnje, neka mi bude po riječi tvojoj. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. I riječ je tijelom postala i prebivala među nama. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Moli za nas, Sveta Bogorodice, da dostojni postanemo obećanja Kristovih. Pomolimo se, milost svoju molimo te, Gospodine, uli u duše naše, da mi koji smo po anđelovu navještenju spoznali utjelovljenje Krista, Sina Tvoga, po muci njegovoj križu, slavi uskrsnuća privedeni budemo, po istom Kristu, Gospodinu našem. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Svim vjernim mrtvima pokoj vječni daruj im, Gospodine, i svjetlost vječna neka im svjetli, počivali u miru. Amen. Budi ime Gospodnje blagoslovljeno od sada i do vijeka. Pomoć je naša u imenu Gospodina koji je stvorio nebo i zemlju. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac, Sin i Duh Sveti. Amen. Amen. Živio Papa, uvijek mnoštvo viče. Cari fratelli, draga braćo i sestre, izražavam svoju blizinu s misionarkama ljubavi koja je pogodila velika žalost prije dva dana ubojstvom četiri sestre u Adenu u Jemenu, gdje su pomagale starima. Molim za njih i za druge osobe ubijene u napadu i za njihove obitelji. Ovi su današnji mučenici. E questo non sono copertina dei giornali. Non sono notizie. Oni nisu na naslovnicama novinama, to nisu vijesti. Danno il suo sangue. Oni daju svoju krv za crkvu. Questi sono vittime. Oni su žrtve dell'attacco. Napada. Di quelli che li hanno uccisi. Oni koji su ih ubili. Dell'indifferenza. I indifferenza. Questa globalizzazione. I nezainteresiranosti. Globalne nezainteresiranosti koje ništa ne zanima. Majka Terezija neka ih vodi u raj, ove svoje kćeri mučenice ljubavi, i zagovara za mir i sveto poštivanje ljudskog života.
come segno concreto, kao konkretni znak zalaganja za mir i za život, vorrei citare, želim navesti ovdje inicijativu humanitarnog koridora za izbjeglice koja je nedavno pokrenuta u Italiji. Ovaj pilot projekt koji ujedinjuje solidarnost i sigurnost sastoji se u pomoći osobama koje bježe od rata i nasilja, kao što su centri izbjeglica već premještenih u Italiju, među kojima su bolesna djeca, nepokretne osobe, udovice s djecom i stari. Radujem se također što je ova inicijativa ekumenska. Pokrenuta je od zajednice Svetoga Egidija, Federacije evangeličkih crkava u Italiji, valdeških crkava i metodista. Pozdravljam sve vas, hodočasnike iz Italije i drugih zemalja, posebno vjernike iz katoličke misije u Hagenu, u Njemačkoj, kao i one iz Temišvara, iz Rumunjske, Valencije i Španjolske i Danske. Pozdravljam i sve župne zajednice iz Taranta, Velina, Dobijaka, Fane iz Verone i Rima, mlade iz Milana, Almena San Salvatorea, Verdelina Cingonia, Latiana, i mlade iz Vigonovo, školu Don Carlo Costamagna iz Busto Arsizia i Imakolata di Soresina, i zajednice molitve Svete Marije od Anđela i Nade, nacionalnu konfederaciju bivših učenika katoličkih škola. Molim vas da me se u molitvama sjetite, mene i mojih suradnika, koji ćemo od večeras do petka imati duhovne vježbe. Svima želim ugodnu nedjelju, dobar tek i doviđenja. Dragi gledatelji Laudato televizije, dok se slikom opraštamo sa Trga Svetoga Petra u Vatikanu u Rimu, sve vas i mi srdačno pozdravljamo. Uistinu možemo biti sretni što nam je Gospodin dao slobodu kad nas je stvarao, ali poštujmo ovu slobodu, ovaj veliki dar, i koristimo je za dobro, ne za zlo. I uvijek znajmo da se možemo vratiti svome Ocu koji je milosrdni Otac, koji ne gleda na naše grijehe, koji nam uvijek sve oprašta. I tu ljubav i opraštanje dijelimo sa svima koji nas okružuju. Ugodna vam nedjelja i mi vas svi iz studija srdačno pozdravljamo. Za nebesa dostojna.